koji evo je osnovan prije nekoliko godina, nasljednici su Sloge ili nisu nasljednici, to će nam oni sami reći u prvom dijelu emisije. Nakon toga govorit ćemo o školi rukometa Brod. Dakako, malo ćemo se osvrnuti i na učinak i na broncu hrvatske reprezentacije na Europskom prvenstvu u Poljskoj sa Predragom Šimićem i novim članom reprezentacije Hrvatske i to mlađe kadetske Brođaninom Patrikom Ramljakom. No prije toga ću pozdraviti moje prve goste. To su predsjednik NK Gundinaca, gospodin Pavo Pušaljić, a tu je i trener ekipe Irfan Islami. Dobro večer, gospodine Pušaljić. Samo da kažem da će nam se kasnije nešto priključiti i kapetan ekipe Maks Gagulić. Evo, Pavo, prvo čestitke na zaista naslovu prvaka jeseni. Borba je bila sa Raketom iz Beravaca strašna, ono, malte ne do zadnje kola i na kraju ste i poravnati s njima na prvom mjestu. Prošle godine ste bili drugoplasirani, ekipa Sikirevaca je tu bila nešto uspješnija od vas, otišla u kvalifikacije, prošla na kraju prvu županijsku, za vas dobro je se otvorio put, ali evo, ove godine nam Raketa prijeti. Ba, da vas malo samo ispravim, Beravci su bolji za gol od nas, imamo isti broj bodova. Dobro, znači, isti, oni broj bodova ste. Isti broj bodova. A dobili ste ih u međusobnom. A jedino to da, ali imamo kod njih onda uzvrati, pa ćemo vidjeti. NK Gundici, evo da malo pojasnimo gledateljima, je novo osnovani klub u vašem mjestu. Godinama je tu bila Sloga koja je bila i u prvoj županijskoj. Sloga se ugasila. Vi igrate na tom igralištu koje je jedino nogometno u vašem mjestu. Da. Najistočnijem u našoj županiji. Da. Svi smo mi igrali u Slogi. I odlučili smo, znači naš klub je osnovan 23.8. imali smo godišnju skupštinu, tu smo odredili sva tijela u klubu i krenuli smo za pripremanje papira za prijavu u HNS. I sa tim svim papirima smo 31.5. primiti u nogometni savez. Prvu službenu utakmicu smo odigrali 8.8. u Čajkovcima i to kupi, bila je prva pobjeda. Poslije toga smo se počeli pripremati za natjecanje u trećoj županijskoj ligi. To je 2010-2011. I zauzeli smo tu prvu godinu drugo mjesto. Prvi su bili Slavonac iz Perkovaca i sami znamo kakvi su bili. S njima smo se isto borili za prvo mjesto. Oni su se vratili iz višeg ranga i sljedeću sezonu smo angažirali trenera igrača Josipa Markovinovića, inače našeg sumještanina, i uvjerljivo smo osvojili prvo mjesto. I ušli u viši rang. I ušli u viši rang gdje se nalazimo i sad. Mm-hmm. Prošle godine smo zauzeli drugo mjesto iza ekipe Sikirevaca, s tim što smo u prvom dijelu bježali 6 bodova. I na kraju smo zauzeli, sad trenutno smo, imamo isti ove godine broj bodova sa Beravcima, oni imaju za jedan gol bolji, ali vidit ćemo do kraja šta će biti. Irfane, evo, epizoda u Gundincima nakon Tomislava iz Donjih Andrijevaca, evo i dobro, bogati igrači karijere od Suhopolja, Hajduka, Istre, da nabrajamo dalje. Pa meni je izuzetna čast, sam došao u Gundince da radim kao trener, zato što sam tu zatekao jedno super dobro stanje, pošto su prije mene radili stvarno izuzetni dobro treneri koje ja jako cijenim, od Markovinovića, Tota i Samardžije, tako da mi je taj posao bio puno lakši, pošto sam došao nakon dobrih trenera i jako dobrih i školovanih igrača. Osim seniora, vodi se i svi uzrasti, je li tako? Vodim juniore i pionire i ove limače najmlađe, tako da imaju, znači Gundinci, to je posebna sredina u kojoj stvarno ima puno djece koji se bave nogometom, od limača, pionira, juniora, naravno i seniora. Tako da imamo jako dobre rezultate i sa mlađim kategorijama. Juniori su bili prošle godine prvi, mislim da će i ove godine biti prvi. Pioniri su bili drugi prošle godine i ove godine će biti vjerovatno tu u borbi za prvo mjesto. Tako da jako talentirana generacija je u Gundincima. Evo, 13 kola, 11 pobjeda, samo jedan remi u Donjoj Bebrini i samo jedan poraz u Topolju zvuči strašno, super, rezultat odličan, ali evo, kad je Raketa imala isti učinak. Pa iskreno ja kad smo krenuli pripreme jesenas, ja sam mislio da ću mi svih 13 utakmica pobijediti. Onako kako sam ja vidio svoju ekipu i kako smo igrali u pripremama, tako da mislio sam da ćemo osvojiti sve bodove. Imali smo tu nekakvu nesretnu utakmicu u Bebrini koja je vukla nekakve repove,
dosuđena dva kazna udarca za Bebrinu, isključena tri igrača, tako da malo je čudna utakmica bila, ali dobro. Izgubili smo u Topolju 2-1 gdje nam je falilo dosta igrača, primili smo gol u zadnjoj minuti, ali opet, s obzirom da smo imali jako puno problema tokom jeseni što se tiče izostanaka igrača, opet mi moramo biti zadovoljni jer smo imali protivnika Raketu iz Berevaca koja je stvarno isto dosta kvalitetna ekipa, iskusna. Oni su na iskustvo osvojili normalno to prvo mjesto, doduše dijelimo naravno s njima. A mi imamo talentiranu ekipu, mladu, tako da sklone oscilacijama, ali ja vjerujem da ćemo proljetni dio odigrati puno bolje i da ćemo na kraju osvojiti to prvo mjesto, pa kroz kvalifikacije probati izboriti prvu županijsku ligu. Evo, pa malo vidimo vaše kadrove koje ste nam evo donijeli. Što se tiče uvjeta, kakve imate u Gundicima evo, za rad i što je rekao malo prije Irfan, puno djece, dakle veliki bazen imate oko sebe, vi ste i općina i mjesto je samo za sebe općina, dakle nemate drugih mjesta pod sobom. Osnivanjem nogometnog kluba Gundici cilj je bio da igraju svi igrači iz Gundinaca. Znači, od osnivanja 2009. kod nas nije nastupio još nijedan igrač sa strane. Znači, tako vidit ćemo dokle će ići to, dokle ćemo moći. Uvijek smo uprava sebi dala da će obezbijediti trenere, trenere koji prvobitno rade sa mladom, sa mladeži. Znači, prvi nam je trener bio Josip Markovinović, drugi je Predrag Samadžija, treći Igor Tot i četvrti Irfan. Znači, imaju sve, imaju uvjete, završili smo pomoćno igralište, rasvjetu imamo i na pomoćnom i na glavnom. Tako da mi smo udaljeni od Broda dosta djeca. Većinom od ovih prvotimaca svi idu u školu srednju. 80% igrača u prvoj ekipi je juniori. I oni zadnji autobus dolazi oko 8:30. Tako da mi održavamo treninge, većinom su 9 sati. Pod reflektorima, da. I puno vam pomogu, jel? Ne, drugačije ne možemo. Da, inače, kažem, to je daleko smo od Broda i jedino je to jedini to razlog za u to vrijeme da se održava, pogotovo je gadno sad kad je ovako hladno. Da, i zima ali, i sve. Znači, imamo trener, trener drži sve tri kategorije i pioniri, limači se prvo, pioniri posebno i onda juniori i seniori zajedno u 9 sati. I vjerujem, uz taj rad sve više se djece priključuje treninzima i da je roditelji ih dovoze i odvoze, pogotovo što je to vrijeme noć i nezgodno je baš za trening. Da. Irfane, dakle, kako živiš u Andrijevcima na pola puta, ono, Brod, Gundinci, treninzi u Gundinicima, sinio Marsoni, pratiš Marsoni u tvoj bivši klub, matični klub? Pa naravno, pratim. Mi svi koji smo u nogometu, pratimo nogomet, volimo nogomet, tako da ja, meni je drago doći tu na Marsoni pogledat utakmice, treninge i govorim da bi bilo lijepo sad Marsonija da uđe konačno u drugu ligu. Tako da mi nije problem, čovjek koji voli nogomet, ništa mu nije problem da dođem u Andrijevce pa da odem na trening u Gundinice. Kažem, zato što je stvarno mi je zadovoljstvo doći tamo na trening u Gundinice, zato što su stvarno kvalitetni i dobri dečki, talentirani koji vole nogomet i vole trenirati i meni je izuzetno drago da sam u toj sredini. Evo, baš kada je Ilija Lončarević dolazio ili dok nije došao i kad je otišao Miroslav Buljan, ime Irfan Islami bilo nekako u kuloarima se spominjalo za novog trenera Marsoni. Pa bilo je sad tu nekakvi kontakata priča, ali ja sam bio dao riječ normalno ljudima iz Gundinaca da ću biti trener do kraja sezone i ne bi bilo ni korektno, nekorektno prema ljudima da sad ja u pola sezone napustim klub, jer nije to samo klub gdje vodiš samo seniore, pa sad je lako naš trener, ali teško naš trener koji će voditi sve tri kategorije. Tako da je ostalo na tome, ali kažem, ko što svim igračima mlađim cilj jednog dana da budu igrači Marsonije, tako da i meni bi bilo drago da jednog dana budem trener Marsonije, pošto sam ja tu i krenio kao pionir, tako da mi bilo drago da jednog dana, ako to bude prilika, da budem trener Marsonije. Lijepo, 45 godina je tu, pa još ima vremena, hvala Bogu. Tek je trenerska karijera na početku. Da, mlad trener. Odlično. S nama je Maks Gagoliš, kapetan Gundinaca. Maks, počeli ste pripreme? Jesmo, dobro večer svima najprije.
Počeo sam pripreme, naporno je, malo je zima, ali imam kvalitetnog trenera, uvjete imam odlične. Malo smo vidjeli, evo malo prije su išli kadrovi. Gdje se radi, kako se radi? Pa većinom smo vani, bili smo imali malo u dvorani pripreme, ali normalno treba izaći van da bi se napunila pluća i da bi dobili snagu za nastavak prvenstva. Počeli se 17. siječnja, ali tako? Da. Radi se svaki dan ili kako ima? Tri tjedno i utakmica vikendom. I uglavnom, kako rekao predsjednik Pušaljić, u noćnim terminima, jel? Da, to vam puno znači, jel? I na selu ste i radi se, ima i ovih poslova i đaci su u Brodu, u školi srednjoj, tako da dok dođu. Da, da imam obaveze svojih, ali većina bude dosta na treningu igrača. Jučer utakmica prva? Pa igrali smo dobro, mislim solidno. Protiv Gunje? I protiv Gunja, dva ranga ispred nas. I dobro smo odigrali, pružili smo otpor. Dobili smo dva gola na njihovo iskustvo, imamo dosta mladu ekipu. Admiral Ičivica Vuka, da. Udarni napadači. Da, ja sam sa 27 godina najstariji u ekipi. Mm-hmm. To sve 98. godište do 2004. Mm-hmm. Lijepo. Da. Dakle, potencijala u ekipi ima. Evo, utakmica najbolja, mislim da je bila protiv Rakete ili ne? Pa, kad ste gubili prvo pore, pa u nastavku okrenuli. Je, mislim da to je bila najbolja utakmica. Koje ste odigrali jesenas? Okrenili smo drugo povrijeme, stisli smo, dali smo sve od sebe i pobijeli smo. Dakle, do petog kola morate biti u top formi? Pa mislim, ako pobijedimo ih u Beravcima u petog kola, da je prvenstvo riješeno. Irfane, dakle, od početka morate biti u top formi, već od Čajkovaca prvo kolo. Pa naravno, mislim da ta utakmica u petom kolu može odlučiti, a i ne mora. Prvenstva i u većim ligama se ne osvajaju na velikim utakmicama, nego na malim. Tako da mi ćemo probati do petog kola dobiti što pobijediti, ubiti sve, da onda kad dođemo tamo da budemo rasterećeni, da igramo malo slobodniju utakmicu. Tako da, ali bit će sigurno teško, zato što su oni isto kvalitetna ekipa koju treba poštivati i respektirati. Ali se mi nadamo, ja vjerujem u ovu ekipu koju vodim, da ćemo mi na kraju osvojiti prvo mjesto. Klub kao klub koji je stvarno izuzetno dobro uređen i da bude u drugoj županijskoj ligi, bilo bi šteta da bude iz sljedeće sezone. Jasno. Pogotovo što Budnici imaju i nogometnu povijest i koliko igrača su dali, dobrih, jeli? Tako da, evo. Pa Gurnici imaju jako i talenti. I sama općina, veliko mjesto. Naravno. Dalo je dosta igrača koji su bili od prve, druge, treće lige, tako da imam tu Josipa Markovinovića koji je poznato nogometno ime i kao trener i kao igrač. Onda je tu bio Tomislav Pušeljić, znači od predsjednika sin, u Marsoni i Dragovoljcu. Ima tu Franjo Dominković koji je bio tu u Marsoni u Osijeku, Ivan Dominković koji je bio u Rijeci, tako da sad nam je na putu da za Vinkovce Zvonimir Karavidović, naš najbolji strijelac, mogu reći možda i najbolji igrač lige. Tako da je jako talentirana sredina koja stvarno daje dobrih igrača, ali to, mislim, treba raditi dalje da se još takvih igrača rodi. Da. Evo, Maks, ekipa je u odnosu na prošlu godinu ostala ista, je li tako, za nastavak? Nemate nekih velikih promjena i rečnom kadru? Nemam velikih promjena osim Zvonimira Karavidovića koji će vjerojatno otići u Ciba, ali ako ne, nama je još bolje. Da ostanemo ista ekipa i da. Da, on je u biti kao vezni igrač dao puno golova. Koliko? 20? 21, otprilike. Da, za veznog igrača zaista puno golova. A mlad je, koje godine? On je 97. godište, igra na poziciji polu špice, kako kada, tako da ima izuzetan osjećaj za gol, dobar slobodan udarac, tako da meni je bilo drago da on završi u Cibali i napravi veliku karijeru za svakog igrača koji je talentiran, naravno. A ako ne bude, da bi bilo drago normalno da ostane tu, jer bi nam bio od velike pomoći za projektni dio prvenstva. Imate još mjesec dana, Max, do početka. Dakle, 6.3. je nekako otprilike planiran nastavak i gostovanje u Čajkovcima. Dakle, jučer tek prva utakmica, još mjesec dana, dovoljno vremena da uigrate se, da budete u prave formi kako bi za nastavak evo, uspjeli doći do prvog mjesta i prve županije. Znači, prvo kvalifikacija, a onda tek. Imamo kvalitetnog trenera, pa ne sumnjam. Bolji nastavak sezone da budemo prvo mjesto. Irfane, vjerujem da se prate malo i ostali klubovi koji su u skupini Centar i Zapad. Mlado Sibin vodi veliku borbu sa Bebrinom Gornjom, gdje je Mile Bule evo, preuzeo. Baš smo snimali priču, smo radili o njima, tako da ćemo ih pustiti ovih dana. I također Lužani sa Milanom Tomljanovićem. Tako da oni će vam, vjerujem, biti glavni konkurenti, iako je ekipa sa Zapada koja tamo bude prva u kvalifikacijama. Ako do toga dođe, ali mislim da vi treneri ne volite gledati unaprijed već ići kolo po kolo.
Pa treba postepeno, treba doći. Znači prvo treba osvojiti to prvo mjesto i onda vidjeti koji su to klubovi osvojili prva mjesta i onda u kvalifikacijama probat napraviti nešto da se uđe, iako mislim da nije baš najpoštenije da ekipe koje osvoje prvo mjesto da igraju kvalifikaciju, ali takav je pravilnik, onda ćemo mi probat na, u šestom mjesecu probat osvojiti kroz kvalifikacije što više bodova, pošto se igra trokružno, kako dvokružno, osvojiti što više bodova da uđemo u prvu županijsku ligu. Maks, evo koliko dugo